Nas zapravo jako zabrinjava i smeta u proračunu za 2022. godinu. Prva stvar, još nam nitko iz vlade nije odgovorio zašto odjednom ured predsjednika vlade, odnosno zgrada vlade, dobiva dodatnih 250 milijuna kuna u odnosu na prošlu godinu. Dakle, gdje će ići taj novac? U isto vrijeme, u potpunosti, vlada ignorira činjenicu da se cijela Europa priprema za krizu. Dakle, Hrvatska se nije vratila u smislu GDP-a, dakle BDP-a na razini 2019. Inflacija galopira, cijene su poskupile, kako za građane, tako i za gospodarstvo. Zbog toga je manji prostor za investicije i sasvim sigurno se Hrvatska suočava sa potencijalnom krizom. Vlada to uopće ne akceptira ili ne želi vidjeti i praktički u 2022. ukida potpore za gospodarstvo. U 2021. su one bile 2 milijarde, ako se sjećate u 2020. su one bile 6 milijardi, dakle bilo je to predizborno vrijeme kad je vlada de facto potpore za gospodarstvo podijelila u vrijeme izbora. I to je nešto što je izrazito zabrinjavajuće, kao što je zabrinjavajuće kakvo je stanje u zdravstvenom sustavu, budući da se ne nazire plan kako riješiti nagomilane dugove, a pogotovo zbog toga jer je vlada dodatnih 4 milijarda kuna uzela za sljedeću godinu zdravstvo. Dakle, imate dugove bolnica, imate ovrhe koje sjedaju na račune bolnica koje blokiraju normalan rad bolnica, imate sustav da je jednostavno su bolnice i cijeli zdravstveni sustav je dužan ogromne novce veledrogerijama, dakle nema plana za sanaciju bolnica, jedino čeg ima je rezanje na troškovima zdravstva. Zdravstva koje je opterećeno, moje pitanje tko će podnijeti taj teret? Da li opet zdravstveni djelatnici ili građani koji nažalost uz COVID umiru od 1000 drugih bolesti? Jer jednostavno